Ja sam Dragana Markanović. Ovo iza mene što vidite, to je naša obiteljska kuća koja je trenutno najugroženija u ovome klizištu. Ovo klizište daleko, tu sam već ponavljala nekoliko puta, pa ja kao papagaj jedno te isto. Puno je veće nego ono 2014. kad je bilo. Znači daleko većih razmjera. Pa vjerovatno 3 puta veće sigurno. Jer 2014. kad je bilo, naša kuća je tad ostala, znači nije je dotakelo. A ovo sad, evo kao vidite sami, mi smo deložirani, više u kući ne smijemo biti. Za sad tako nam je civilna zaštita naredila, a u budući ćemo vidjeti šta će biti. Ovo klizište, znači ne može mi niko reći da je to klizište kao klizište, ajmo reći klizište. Ovo je klizište izazvano ljudskom rukom. To jest klizište ljudskog faktora. Šta će dalje biti ne znamo, znamo da je pokrenuta kriminalistička istraga, na kraju ko će biti za sve ovo odgovoran, to ćemo pustiti struku da radi svoj posao pa ćemo vidjeti. Je vam bar obezbeđen neki smještaj? Je, općina je nama ponudila i stan u Maglaju, ali mi smo to odbili iz praktičnih razloga i meni zbog posla, imamo kćerku, njoj zbog posla, tako da smo ovdje gore u selu iznajmili jednu kuću, općina je se ponudila plaćati svakako taj smještaj, pa eto vidjet ćemo dokad kako. Šta će biti dalje, ne znamo. Uporno govorite, naravno, je logično da ne znate šta će biti dalje, ali šta je ono čemu se nadate? Pa ja se nadam da će se naći odgovorni i da će se meni iskreno moja materijalna šteta namiriti, znači u punom iznosu koliko sve ovo vrijedi. Neću da spominjem koliko je vrijedio tu naš trud, rad, ovaj stres koji prolazimo. O tom neću da govorim, ali bar da se namjeri to materijalno toliko koliko kuća vrijedi. I ne samo kuća, i zemlja, i zgrade, evo sve što vidite, znači tu jednostavno više nema života.